Que eu fala. Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine na čelu s glavnim tajnikom gospodinom Vladom Đojićem. Predsjedništvo mladeži Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine na čelu s predsjednikom Vedranom Kožulom. Zatim predsjedništvo zajednice žena HDZ-a BiH te predsjednicu gospođu Mariju Zeleniku. Izaslanstvo vlade Hercegovačko-neretvanske županije predvođeno premijerom gospodinom Denisom Lasićem. Izaslanstvo vlade Zapadno-Hercegovačke županije predvođeno premijerom Zdenkom Čosićem. Čast mi je pozdraviti još jednu damu, sa nama je i gospođa Željana Zovko, kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine na izborima za Europski parlament, a na listi HDZ-a Republike Hrvatske. Pozdravljam i županijski odbor HNŠ-a na čelu s gospodinom Rafaelom Dragom. Zatim županijski odbor ZKŽ-a. Gospodin Predrag Kužul se ispričao, nije uspio stići na ovaj događaj. Pozdravljam gradski odbor HDZ-a BiH Mostar i predvodi predsjednik gospodin Sađan Belanda. Pozdravljam i općinski odbor Širokoga Brijega. Pozdrave upućujemo naravno i svim predstavnicima zakonodavne i izvršne vlasti, kao i predstavnicima svih kulturnih i obrazovnih institucija. Na kraju, no ne manje važni, svi prisutni članovi mladeži Hrvatske demokratske zajednice, kao naravno i neizostavne predstavnike medija. A sada ću vas zamoliti da ustanete i da minutom šutnje odamo počasnim umjetnim pozdravnim braniteljima, sudanicima za ustanjena tenkova u Polovu, članovima Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine i iznenada preminulom prijatelju i bivšem glasnogovorniku HDZ-a BiH, Miši Relati.
počivali u miru. U 1991. godine Hrvati iz Širokog Brijega i susjednih općina zaustavili su prepriječenim kamionima i nenaoružanim ljudstvom na dužini od nekoliko kilometara tenkovsku kolonu Jugoslavenske narodne armije. Za hrvatski narod bila je to prekretnica koja je pokazala da se samoorganiziranjem osigurava vlastiti opstanak. Hrvatski civili tada su spriječili u pologu blokadom ceste kolonu od preko 100 tenkova i oklopnih vozila koja je krenula iz Mostarske vojarne upućena za uzeti položaje u zapadnom Hercegovini i dijelu južne Hrvatske. U samo jednu poruku nema prolaza. JNA je tada tvrdila da se radi o redovnoj vojnoj vježbi i manevru, no Hrvati su shvatili da je postrojba bila pripravna za oružanu borbu. Nakon intervencije iz Hrvatske, lokalni Hrvati su nakon 2 dana pustili tenkove prema Kupresu. Time je spriječeno razmještanje oružja i opreme na što bolje položaje za agresiju na Hrvatsku. Prema spomenutom događaju 2012. godine snimljen je i dokumentarni film nazvan 3 dana, a koji prikazuje zbivanja 7., 8. i 9. svibnja 1991. godine u mjestu Polog. Više o ovom događaju znaju naši današnji predavači, profesor dr. Žarko Dugančić, te već spomenuti gospodin Zdenko Ćosić. Može jedan pljesak. No prije predavanja na važnost današnje obljetnice prisjetit će nas i nekoliko govornika. Prvi, premda najmlađi, predsjednik mladeži Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, ujedno i današnji domaćin, Širokobriježanin Vedran Kožulj. Poštovana dame i gospodo, posebice organizatori i sudionici zaustavljanja tenkova u Pologu, sve vas iskreno i srdačno pozdravljam. Pozdravljam također sve prisutne hrvatske branitelje kao i nositelje zakonodavne izvršne vlasti sa svih razina. Stranačke dužnosnike, članice i članove mladeži, kao i sve koji ste danas ovdje s nama, a na poseban način pozdravljam naše predavače, te im se zahvaljujem što su se odazvali predstavništvu mladeži HDZ-a Bosne i Hercegovine da uveličaju ovaj današnji događaj. Više o samim događajima u Pologu od 7. do 9. svibnja 1991. godine mogu reći naši predavači, a naravno i sami sudionici ovih događanja. Želim pak istaknuti da je ovo povijesni dan kako za Hercegovinu, tako i za Dalmaciju. Dan kada je goluki narod stao pred tada moćnu armiju koja je nakon 3 dana istina prošla, ali ne i stigla na cilj koji je prvotno planirala. A to se dogodilo upravo zahvaljujući hrabrom hrvatskom puku ovoga kraja. Mladež HDZ-a BiH zadnje 3 godine prepoznaje značaj ovog datuma i svake ga godine organizira na većoj razini. Posjetimo, prije tri godine to je radio općinski odbor Široki Brijeg i gradski odbor Mostar, prošle godine je to radila naša 2 županijska odbora, a ove godine smo ovo organizirali na razini predsjedništva mladeži, jer u ovoj godini organiziramo javne tribine i predavanja diljem Bosne i Hercegovine, a ovo ovdje danas u Pologu ima posebnu simboliku i značaj. Ovo je, ja bih rekao, prije svega dokaz da mladi ljudi ne zaboravljaju povijest, iako su čvrsto predijeljeni za budućnost. S ovim šaljemo poruku jedinstva koja je glavni preduvjet našeg opstanka i jednakopravnosti u Bosni i Hercegovini. Želim se zahvaliti svima koji su bila na bilo koji način pripomogli organizaciji ove obljetnice. Mišljenja smo da se ovaj događaj već dostojno obilježava i slavi, ali smo sigurni da će godinama koje dolaze on dobiti još više na značaju kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Hrvatskoj, jer isti svakako spada među najznačajnije datume naše novije povijesti. 3 dana u Pologu urezana su naša sjećanja i povijest i nikada ih nećemo zaboraviti. Evo ja vas sve skupa želim pozdraviti.
nastaviti na način kako ste već i pozdravljeni u samom uvodu i početku ove manifestacije. Poseban pozdrav upućujem predsjedništvu i svim članovima mladeži HDZ-a Bosne i Hercegovine i doista mi je posebno zadovoljstvo kao glavnom tajniku vidjeti da upravo vi koji ste ili prohodali ili propričali te 1991. godine ste nositelji današnje aktivnosti. Da ste prepoznali važnost ovog događaja, ali s time ste prokazali ne samo da prepoznajete i cijenite važnost događaja, nego da cijenite ono što je hrvatski narod učinio i prije početka Domovinskog rata i u Domovinskom ratu. Međutim, vaša misija ne završava obilježavanjem samo ovih datuma. Vaša misija će biti završena onda kada vi na one koji će iza vas doći prenesete ovo domoljublje o kojem je malo prije govorio svećenik Don Ivan Turudić. Kada prenesete tu svijest u svakog Hrvata i Hrvaticu o važnosti njegove povijesti i događaja koji su obilježili tu nažalost nesretnu povijest hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Na poseban način želim pozdraviti sve organizatore, sve sudionike zaustavljanja tenkova tog 7.5.1991. godine. Nije bilo lako stati pred tenkove. Trebalo je puno, prvo redu hrabrost. Ja nisam bio sudionik ovog događaja, bio sam u to vrijeme na drugom kraju lijepe ove naše Bosne i Hercegovine u Posavini, ali iz onoga što sam mogao slušati i što sam mogao vidjeti iz dokumentarnih filmova, ovo je bio pravi specijalni rat. Uz pokazanu hrabrost hrvatskog naroda i odlučnost da pokaže da će braniti svoj dom, svoju domovinu, svoje svetinje i golim tijelima, bilo je potrebno pokazati dovoljno mudrosti, strpljenja u ovom specijalnom ratu. Organizatori i sudionici su pokazali domoljublje u pravom smislu te riječi. Stati koloru pred tenkove nije bila mala stvar i doista mislim da je čestitke svima vama koji su djeci sudionici u tog vremena. Ono što još želim reći jeste da mi ne smijemo zaboraviti, kako to reče Don Ivan Turudić, našu povijest. Moramo isticati i sjećati se tih dana. Uvijek sve značajne datume koji govore o odlučnosti, ustrajenosti, požrtvovnosti hrvatskog naroda. U njegovoj borbi za opstojnost i slobodu u Bosni i Hercegovini u Republici Hrvatske. Ja neću govoriti o važnosti ovog događaja, to će govoriti naši predavači. Ali ovaj događaj je obilježio to vrijeme, a kasnije će se pokazati doista koliko je značio za obranu ne samo prostora Hercegovine, Livajske kompanije, ali i Juga Hrvatske. Doista je to bio događaj velike važnosti. Ali poruka samog tog događaja koja se kasnije širila diljem Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine jeste poruka da hrvatski narod neće biti ovdje na banji. Da je spremna trtvati i vlastiti život u lorog stati pred tenkom. Upravo sa željom da nikada ovi događaji ne padnu zaborav, da ih slavimo i ukazujemo na njih dok god bude živio hrvatski narod, a ja sam možda siguran da će to biti dovoljno. Evo, hvala svima vama koji ste ovo priredili, iskrene čestitke, a još jednom posljedne čestitke onoga koji su pozdravili, to nije bila mala stvar. Hvala vam ljudi. Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani gosti, predavači, drago mi je prije svega što vas mogu pozdraviti sve vas ovdje u ime vlade Hercegovačko-neretvanske županije, a prije svega što vas mogu pozdraviti kao mještan novog mjesta, čovjeka koji se svježe sjeća svih tih sjećanja koji su bili od čak prije 23 godine. Poseban način želim se zahvaliti mladeži koja već evo godinama Mladež Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine koja već godinama uspješno organizira sjećanje na te događaje i još jednom puna podrška i u svoje osobno ime i u ime vlade Hercegovačko-neretvanske županije. Želio bih se zahvaliti tada ljudima koji su stali pred
kako kažu, petu vojnu silu, da li Europe, da li svijeta, pred tu željeznu ljušturu, ali tu su bili puno jači hrvatsko zajedništvo, hrvatska sloga, hrvatska želja za slobodom, pa još jedna posebna način želim pozdraviti sve one koji su večeras tada svojim tijelima, svojim vozilima stali prvi. Iskrena zahvala, vidim tu Marinka i još neke, znači iskrena zahvala jer to je bio put onoga što smo mi trebali možda danas i imati. Nažalost, 23 godine poslije mi nemamo ono što smo tada želili, ali da nam je neko tada rekao da ćemo imati samostalnu Republiku Hrvatsku, da ćemo imati Hrvatsku u Europskoj uniji, pa evo čak da ćemo imati kandidatkinju s ovih područja za Europski parlament, to je tada bilo nezamislivo. Znači, donekle se uspjelo, ali da bi se potpunosti uspjelo, mi trebamo riješiti nacionalno pitanje svoga naroda ovdje u Bosni i Hercegovini, a ovaj put, ovaj događaj će nas biti jedan putokaz kako mi to možemo i uraditi. Ja ne sumnjam da ćemo to uspjeti, treba se boriti sa ovim novim modernim tenkovima. Svake izborne godine pojave se neki novi tenkisti u ime hrvatskog naroda, neki koji su puna usta da neće izdati. Mislim da se to više nikad ne smije ponoviti i ja sam uvjeren da ćemo i ovakvim događajima i ovakvim sjećanjima vrlo brzo doći do toga da ovu državnu zajednicu nećemo smatrati samo državom, nego i svojom borbom. Hvala vam i svako drugo. Hvala gospodinu Vlasiću. Gospodin Ćosić će nam se svakako vratiti nešto kasnije. I na kraju jedna dama, gospođa Željana Zovko, kandidatkinja HDZ-a BiH, izborima za Europski parlament, naravno na listi HDZ-a Republike Hrvatske. Zahvaljujem Vedranu, zahvaljujem mladeži, zahvaljujem premijerima i HDZ-u Bosne i Hercegovine na ovoj najvećoj časti da se obratim u mjestu gdje je moj otac išao u osnovnu školu. Znači, moj tata je sa Galca, mama je iz Dobrića, sa Žvatića, gdje nije bilo ove ceste, ceste mire i ljubavi na koje su moje obitelji, moja rodbina pjevale. Znači, nemojmo zaboraviti, bilo je tu i žena. Bila je tu djevojaka koje su tri dana pjevale cesta mira i ljubavi. Da nije bilo te ceste, mene danas ne bi bilo ovdje. Jer ta cesta je povezala ta dva sela, povezala je i te dvije današnje županije. A na neki način, evo ja sam se rodila u Mostaru i odrasla u Mostaru, za mene je puno srce kad vidim vas ovdje. I kad vidim da, da 23 godine poslije mi još uvijek nastavljamo. Znači, tad su bili tenkovi, ja se sjećam mame kako je došla plaćući u kad su prošli tenkovi i kad smo shvatili šta se ovdje dešava, meni je 21 godina, vidim vas mlade, dalje nastavljate, ne zaboravljate ono što se tada desilo. Sjećam se onih riječi kad su plakali ovdje, kad su rekli, ja sam student bila u Sarajevo, ali taj dan sam slučajno i bila u Mostaru. I kad sam čula da je Alija Izetbegović ovdje na tenkovima poručio vam je vaš predsjednik Tuđman da pustite tenkove, tad sam shvatila s kim imamo posla. Znači, te 23 godine ja sam shvatio ovaj narod ovdje, ali svijet nije shvatio. Svijet nije shvatio s čim smo mi imali posla, svijet nije shvatio da je ovaj narod ustao da obrani samo svoje i nije shvatio da želi samo da ostane da živi na svome, da bude Hrvat i da mu niko, znači, ga više pritiska. Ja se nadam da će ovaj izbori za ovaj Europski parlament koji je prepoznao prije par mjeseci rezolucijom u Strasburu, da mi ovdje u stvari nismo problem, nego da i nama se prave problemi, da centralizam je u biti najveća prepreka za kompromis u Bosni i Hercegovini, da će se nastaviti, znači, ta borba da će novi saziv Europskog parlamenta birati nove politike, vanjske politike koje će nas očuvati na ovom terenu, a zato nam je potrebno da i vi iskoristite neko svoje oružje, znači to je vaš glas. Molim vas da shvatite da nije beznačajno da 260.000 birača u Bosni i Hercegovini koji su obespravljeni, mi se 20 godina nismo javljali, htjeli smo da Hrvatska uđe u Europsku uniju da bude sigurna. Ali danas Hrvatska u Europskoj uniji može biti
taj tenk može biti ta obrana za nas. Znači, Hrvatska u Europskoj uniji može nas obraniti. Ali zato je potrebno da mi odavde damo svoj glas i da se izjasnimo. Znači, preko 500.000 Hrvata koji su obespravljeni i sa malim brojem izbornih mjesta, ali pokažemo da nas ima, pokažemo da smo i mi Hrvati i pokažemo da želimo da ostanemo svoj nas. Zahvaljujem.